s dvostrukom CD kompilacijom Electronic Jugoton, Synthetic Music from Yugoslavia od 1964. do 1989. učinjen je prvi korak u istraživanju elektroničke scene koja je u bivšoj Jugoslaviji rasla paralelno s utjecajima Zapada. Vrlo brzo nakon objavljivanja u studenom prošle godine, kompilacija je izvrsno prihvaćena. Na portalu Juno, koji je jedan od najvećih takvih glazbenih portala u svijetu, proglašeni smo za među 10 najboljih izdanja. Također Rolling Stone magazin nas je uvrstio također kao na prvom mjestu kao najbolje izdanje za prošlu godinu koje se tiče povijesno tematske stvari. Među diskografima bivše države, zagrebački Jugoton često je pružao priliku i utočište izvođačima koji se nisu bojali eksperimentirati s novim zvukom. Prateći tako najnovije trendove u glazbi, pogoni iz Dubrave otisnuli su neke od danas najtraženijih ploča među kolekcionarima vinila. Prvi singlovi grupa Laboratorija, Beograd, Data ili albumi Olivera Mandića, Zane i Denis and Denis bili su vrhunski produkcijski noviteti tadašnje scene. Kod nas je ta scena cjelokupna i novi val i recimo i elektronska muzika u svim podžanrovima bila puno razvijenija nego recimo u jednoj Rusiji i Sovjetskom savezu, zato što su oni zaista tada imali zatvorene granice. Ljudi nisu mogli doći do instrumenata, nisu mogli upijati glazbu izvana i prenositi te utjecaje na sebe. Fenomen glazbe na bivše države s ovih prostora je bilo da su zapravo ploče, glavne ploče iz recimo tih žanrova sa vrlo malim zakašnjenjem dolazile ovdje. Electronic Jugoton iznosi priču o elektroničkoj glazbi najveće diskografske kuće na ovim prostorima, a dvojac zaslužan za ovo izdanje sprema i slične nove projekte.